zelene vlade koji ja imam, kao što smo to najavili, dogovorili smo se da ne govorimo o iznosima, svi ćemo to deklarirati u svojim novinskim kartama. Ali gospodin Butković je potvrdio da je kupio za 500 eura minimalni paket. Je li to na vaš nagovor, nakon što je najprije rekao da nije zainteresiran za nešto takvo? Ne, pitajte njega. Mislim da su svi članovi vlade pokazali prvo povjerenje u Hrvatsku državu, povjerenje u stanje javnih financija i povjerenje u jedan financijski proizvod koji je po našem sudu jako dobar, jer smo na ovaj način omogućili građanima da uloživši u državne obveznice dobiju povoljnije kamate nego što bi danas dobili u odnosu na štednju koja se nudi u komercijalnim bankama. I drugo, osigurali smo da refinanciramo one obveznice koje dolaze sada u slijedskom dospijeću, nešto što moramo refinancirati, a kamate će ostati u Hrvatskoj. Dali smo malo špirita financijskim tržištima u Hrvatskoj, nego treba to je.